Drage učenice i dragi učenici, Esselamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dobrodošli na još jedan sat islamskog vjeronauka. Naša današnja tema je što želim biti kada poraste. Moje ime je Husret Hasanović i danas sam vaš vjeroučitelj. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kako bi što lakše pratili današnji sat, potrebno nam je sljedeći. Udžbenik islamskog vjeronauka za četvrti razred, bilježnica za islamski vjeronauk, olovka, računalo ili pametni telefon, uz napomenu da ovu snimku možete zaustaviti, vratiti unatrag ili nastaviti s gledanjem. Prije nego što krenemo s našom novom video lekcijom, ukratko ćemo ponoviti ono što smo učili u prethodnoj. Naučili smo nekoliko novih pojmova. Vjerujem kako smo ih zapamtili. Pa ćemo ponoviti. Hatma. Što znači? Bravo. Hatma znači pročitati, odnosno proučiti cijeli Kur'an. Zatim sofra. Točno, zajednički objed. Harf. Harf je slovo kuranskog pisma, odnosno arapskog pisma. A vjerujem kako svi znate što je ilahija. Bravo za sve. Ilahija je pobožna pjesma kojom se veliča Allah Dželešanuhu kao i njegove blagodati. A u prethodnoj video lekciji imali smo jednu lijepu i poučnu priču o Amini i Ahmedu. Sjećate se koji je bio njihov najdraži poklon kojeg su oni dobili? Kur'an, točno. Jeste li vi nekada dobili takav ili sličan poklon? Vjerujem, ukoliko niste, da ćete uskoro i vi dobiti isti takav poklon i da će vam taj poklon biti najdraži od svih poklona. Ukoliko s pozornošću budete pratili današnju video lekciju, nakon nje moći ćete sljedeće prepoznati zanimanja ljudi, zatim razumjeti kojim se sve poslovima bave ljudi i na kraju svakako moći ćete i primjenjivati određene dužnosti u životu. Siguran sam kako si jednom bar u životu sam sebi postavio pitanje. Što želim biti kada poraste? I što si poželio? Danas postoje razna zanimanja ljudi i oni, dakle ljudi, kroz svoj rad obezbeđuju ono sve što je potrebno za njihovu obitelj, ali i za širu društvenu zajednicu. A koja zanimanja sve poznaješ? Pilot, policajac, programer, liječnik i tako dalje. Puno ih znam. A znaš li što radi liječnik? Bravo. Liječnik nam pomaže kada smo bolesni. A učitelj ili učiteljica, vjerujem kako svi znate,
da to ne trebamo ni ponavljati. A u našoj časnoj i uzvišenoj vjeri islamu postoje poslovi ili zanimanja koja su nama dozvoljena i koja su zabranjena. Ovdje na ovoj slici vidimo ilustracije raznih zanimanja. Zamolio bih vas da sada zaustavite snimku, dobro pogledate ove ilustracije, otvorite svoje bilježnice i probate napisati za svaku ilustraciju koja odgovara zanimanju. Na primjer, prva ilustracija, što vidimo na njoj? Bravo! Na prvoj slici je imam ili efendija. I koja je njegova uloga? Bravo! Imam nas podučava osnovima i temeljima naše uzvišene vjere. Osim toga, imam ima još i puno drugih poslova. Pa tako ćete redom vidjeti ilustracije i probati objasniti zanimanja određenih ljudi. Osim što smo dužni izabrati zanimanje ono koje je dozvoljeno u našoj časnoj i uzvišenoj vjeri islamu, postoje još i neke dužnosti koje trebamo raditi, odnosno izvršavati prema sebi. A prije svega, dužni smo čuvati sebe i svoje zdravlje. Zatim učiti i obrazovati se, izučavati svoju vjeru, zatim raditi i privređivati kao i još neke, pa ćemo spomenuti neke od njih, hraniti se halal ishranom, nositi urednu i čistu odjeću, uvijek se lijepo, odnosno moralno ponašati, kao i čuvati svoj imetak. Musliman, vjernik, uvijek treba iskazivati svoju odanost uzvišenom Allahu Dželešanu. A jedan od najboljih oblika odanosti Allahu Dželešanuhu jeste upravo traženje znanja. Naš poslanik Muhammed alejhi selam kazao je: nema imana tko nema emaneta, odnosno tko nije povjedljiv. I nema dina, odnosno vjere, onaj u koga se ne može pouzdati. A u drugoj predaji poslanik islama Muhammed alejhi selam također je kazao: onaj tko živi umjereno, Allah će ga obogatiti. A onaj tko rasipa svoj imetak, Allah će ga osiromašiti. Također, ovdje sada možete napraviti pauzu i pročitati još jednom i jedan i drugi hadis. Razmisliti o onome što je kazao Muhammed alejhi selam i probati u vaše bilježnice napisati koje su sve poruke i pouke našeg poslanika u
ova dva hadisa. Na početku ove video lekcije imali smo ilustracije određenih zanimanja ljudi. Sada ovdje vidimo tablicu koja nije dovršena. Vaš zadatak je istu ovakvu tablicu nacrtati u vaše bilježnice i dovršiti. Na primjer, zanimanje, pa ispod toga vidimo obućar. Na desnoj strani trebamo upisati ono što on radi, odnosno njegovo zanimanje obućar, a posao je bravo da nam popravlja obuću i tako redom. Sljedeći liječnik, pa ćete vi napisati ono što on radi. Vjerujem kako vam neće biti teško. Na kraju, svima vama koji ste pozorno pratili današnju video lekciju, iskreno vam se zahvaljujem, srdačno vas selamim do idućeg slušanja i gledanja. Ostanite dobri.